krštenje, sa svetim hranjom odkriži radosno svoje krštenje. Ljepotu Božje blizine, sa svetim pranjom hodaj, popravi sve, sve što vidiš da ruši se. Sve što Bog za tebe stvorio je. Sa svetim ranjom hodaj, raduj se i pjevaj punim srcem sve višnje. Thank you.
3 dni i pol, co sam? Pomło. Ej, ljudi, jedem na framu. Draga braće i sestre, dobrodošli na 20. rođendan Frame u Hrvatskoj. Pre 20 godina naša braća i sestre su osnovala prvo mjesno bratstvo, a time i naše nacionalno bratstvo, ovdje u Zagrebu na Kaptolu. Pred manje od 10 godina naša braća i sestre su zajedno sa duhovnim asistentima i Franjevačkim svjetovnim redom reorganizirali to naše bratstvo i napravili ga onakvim kakvim ga mi danas poznajemo. Mi smo se danas ovdje okupili da proslavimo to što živimo. Ali nismo se samo zato okupili. Kao što su pred 20 godina naša braća i sestre udarale temelje i njihova budućnost je naša sadašnjost, tako smo mi danas ovdje pozvani da ne samo slavimo, nego napravimo nešto veće. Da pođemo zajedno, zajedno s crkvom, s našim duhovnim asistentima, s našim Franjevačkim svjetovnim redom, stvaramo bratstvo kako mi živimo, kako želimo živjeti i kako želimo da drugi koji će tek doći žive. Zato vas pozivam da napravimo svi zajedno jedan korak u novoj evangelizaciji na koju nas poziva Papa. I zato zapjevajmo svi, pođimo zajedno.